Prošla sam puno i veselim se ovom svjetskom prvenstvu. Jednog dana ću moći reći, bila sam i tu, i tu, i tu. Tako da sve me to veseli i uopće ne računam i ne razmišljam o tome koju ću utakmicu odsuditi na svjetskom prvenstvu. Veseli me to što ću biti tamo i što ću doživjeti i proživjeti opet te prekrasne momente. Sad i u Francuskoj, ja mislim da nismo nikad imali na svjetskom prvenstvu jednu pomoćnu sutkinju i jednog instruktora, to je isto sad u prvi put. Sanja i ja se družimo, odnosno družili smo se i prošlo ljeto na svjetskom prvenstvu do 20 godina. Isto smo bili mjesec dana u Francuskoj, tako da evo, lakše kad imate nekog svog.